Pozdravljamo sve seloveseljake sa obale rijeke Save, a iz mjesnih zajednica Dolina, Novo Selo i Orubica, opštine Gotinskog Gradišta. To je 10 kilometara nizvodno od opštinskog centra, a ovdje živi oko 1500 veseljaka u 300 domaćinstva. Pripremili smo za vas program prepun pjesme i veselje. Ovaj pozdrav, dragi veseljaci, uputio vam je u ime svih veseljaka iz ovog kraja Milorad Oršulić, zvani Mica, jedan od naših zavaćina ovdje koji, eto, u ime svih njih obećava bit će veselo i bit će lijepo. Pa kad je tako i kad evo već sad svi znamo koje je, ili bolje rečeno koja su današnja vesela sela, onda neka se odavde i zapjeva. U selo u kome se ovako lijepo pjeva i iz koga su vas ovako lijepo pozdravili, dakle u taj kraj pored Save kod Bosanske Gradiške, pjesmom i pričom, šalom i svim ostalim seloveseljačkim temama i razbibrigama, seloveseljačka drugovanja. Da se još jedan put podsjetimo, družimo se sa veseljacima iz mjesnih zajednica Dolina, Novo Selo i Orubica kod Bosanske Gradiške, 10 kilometara niz Savu. Iz tog kraja poodavno je na našu adresu stigao lijep poziv u stihu. Dođite nam u našu dolinu, posjetite historijsku gradinu. Najstarija jeste u Evropi, samo šteta što je Sava topi. Pišemo vam pismo najmilije, dolina je mjesto historije. Vi krenite nizvodno li Savu, a i cestu mi imamo pravu. Mnogo truda mi smo na nju dali dok smo našu cestu popravljali. Poput neke sirotinje teške, do Gradiške mi idemo pješke. Ali za vas, ako obećate, bit će kola zaprežna da znate. Vi nećete pješke do doline, može kombi, a i limuzine. U dolini mi dom imamo, požurite da se upoznamo. I eto kako je u stihu poručio i preporučio Milorad Mićo Kragulj, došli smo evo da se upoznamo, da se proveselimo, da čujemo pjesme i bećarce, da čujemo tamburice, šaljive priče i prave priče o ovom veselom kraju. Onda da krenemo.
I evo kazala je dosta i ova raspjevana razglednica i ova pjesma koja reče da je selo umiljato, pa selo pokraj Save, pa djevojke garave, valjda naravno i plave, pa onda rekoše oj dolino morat ću te slikat, ne mogu te zaboravit nikad. I kad smo već kod slikanja, onda da krenemo u slikanje ovog kraja. Da ispričamo gdje se sve tačno nalazimo i da vam kažemo nekoliko podataka o ovom području. Priču počinje Momčilo Perić. Takozvano dolinsko područje sačinjavaju 3 mjesne zajednice Novo selo, Dolina i Orbica. Mjesnu zajednicu Novo selo sačinjava jedno naseljeno mjesto sa oko 70 domaćinstva. Mjesnu zajednicu Dolina sačinjavaju 2 naseljena mjesta Gornja i Donja Dolina sa oko 230 domaćinstava. Mjesnu zajednicu Orbica sačinjavaju naseljeno mjesto Orbica zbog poplava jer se ova mjesna zajednica nalazi u nezaštićenom dijelu Savskog korita. Ovo naseljeno mjesto je u raseljavanju. Mještanima ove mjesne zajednice opština je obezbijedila zemljište u mjesnoj zajednici Kozinci. Inače, mjesna zajednica Novo selo graniči sa Lamincima i Kozincima, a mjesna zajednica Dolina sa Kozincima i susjednom Pitovom Slavonijom. U mjesnoj zajednici Dolina nalazi se čuvena gradina, nekadašnje ilirsko naselje. Gradina je pod zaštitom države, ona je velika oaza starina, keramike, oruđa i oružja, a nađeno je zrna žita starog oko 2000 godina. Od Doline je nedaleko i Bardača, veliki ribnjak i oaza za veliki broj vrsta barskih ptica. I tako, eto, i u ovoj priči, rekao smo, ovo je velika oaza starina, a čuvaju se i stare pjesme, stare svirke, stari običaji. O tome tokom ove emisije. Sad da malo zasviramo. I tako, eto, složno praši kad sviraju tamburaši, a otkako se pamti i kako se zna i priča, tambure su uvijek ovdje bile domaće na sjelima i veseljima. I mi smo evo ovdje na sjelu i veselju u mjesnim zajednicama Dolina, Novo selo, kod Bosanske Gradiške i pričamo s veseljacima, družimo se s njima i njihovom pjesmom. Pa je red da vas upoznamo i da vam predstavimo i kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić, čiji članovi i sviraju i pjevaju. Da sa Miloradom Oršulićem nastavimo priču baš o tom društvu. Kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić iz Doline Novoga sela osnovano je u prve dane proljeća 1977. godine na inicijativu mladih entuzijasta Novoga sela, Gornje i Donje Doline. U društvu djeluju sljedeće sekcije: muzička, folklorna, dramsko-recitatorska i etnografska. Zadatak svih sekcija, a posebno etnografske, je da sačuvaju običaje, nošnju, pjesmu i igru ovoga kraja. Evo, pjesmu i igru slušamo u emisiji Selo veselo, a predmete, nošnje i sve ostalo vi ste prikupili i na jednom mjestu sad to možete prikazati svakome ko želi da vidi ono o čemu se, eto, može reći, po čemu se može suditi kako se ovdje nekad živjelo. Jedna izložba koju ste vi otvorili u aprilu 1985. godine je u stvari izložba starih predmeta i može se pogledati svakog dana u prostorijama stare osnovne škole. A što se tiče vašeg društva, imali ste sigurno dosta dobrih rezultata koje je red pomenuti. Samo društvo u svom dosadašnjem radu zabilježilo je niz uspjeha, a za sve to je dobilo priznanje i nagrade. Jedna od najdražih nagrada je Skender Kuljenović, a gostovanja u Saveznoj Republici Njemačkoj, Austriji nisu ostali nezapaženi.
U društvu je okupljena ne samo omladina ovih sela, nego i stariji mještani koji sa ljubavlju prenose na mlađe generacije izvorne igre i pjesme. I evo prilike da i ovog časa jednu staru pjesmu zapamtimo i ponovo zapjevamo. Izgorela, izgorela, puna vatra, dok milola, svoje jade krala. Izgorela, dok je moja večera. Tija noći, zaćeš lako proći. Bez Dragana i bez Milanja. Tako se eto nekad ovdje pored Save pjevalo na sjelima. Tako se pjeva i na ovim seloveseljačkim sjelima, ali ona imaju i jedan dio u kome se priča o tome kako se živi, šta se radi i šta novo ima. Ovdje smo zadužili za tu priču Vinka Vronića. Da počnemo sa akcijama koje smo uradili do sad posljednje 2 do 3 godine. Povukli smo asfalt od Gradiške do Doline u dužini od 7 km, većinom samom ulaganja ovih građana, te 2 km puta od Doline do Novog Sela, gdje su sami mještani Novog Sela učestvovali za taj put. Pripremili smo 1700 kubnih metara šljunka za izvlačenje i popravak makadamskih puteva. Tako ste dakle riješili probleme kako da se dođe do vas. A inače što se tiče struje, vode i onog ostalog što je potrebno da se ovdje lijepo živi, šta ste tu uradili? Što se tiče niskonaponske mreže, tu je pitanje riješeno prije 10 godina, a prvu struju dobili smo negdje 58. godine izgradnjom crpne stanice. Preko našeg područja idu i dalekovodi od Jajca prema dole Hrvatskoj i od naše crpne stanice prema Srbicu. Što se tiče vode, tu imamo dobru vodu na području, gradski vodovod još nije u toku. Planiramo u sljedećem 5-godišnjem planu da ćemo koliko toliko učiniti za taj vodovod. Šta još planirate? Kako vi sami znate, pred nama je velika akcija u Bosni i Hercegovini, a mi se oslanjamo posebno na naše područje i na opštinu Bosanske Gradiške. Osamo doprinosu za zapošljavanje od 5% na katastarski prihod i 2% na lični dohodak. Imali smo sjednicu 15.9. ovog mjeseca gdje smo imali prisutnih negdje oko 200 građana i koji su bili veoma za zavođenje toga samodoprinosa. S tim što smo dali ultimatum da se nešto kod nas gradi. A od komunalnih akcija u samom selu? Pa same komunalne akcije to će biti, radili smo, omladina najviše je radila, a zavode se i samodoprinosi. Da kažem da u Novom Selu je zavođen samodoprinos za kategorizaciju puteva čak od 20%, a u Dolini 10% na katastarski prihod i 1,5% na lični dohodak koji je zaposlen. Da kažem da dalje u mjesnoj zajednici Novo Selo vode akciju već 2 godine po pitanju telefona. Planira se da će do iduće godine, 5. ili 6. mjeseca, biti uvedeni telefoni. Negdje oko 20 brojeva će biti u Novom Selu, s tim što planiramo povećanje kapaciteta u same centrale u Lamincima, da bi
u nagledno vrijeme do telefon dobili u dolinu. I tako će eto i u ovoj zoni da zazvone telefoni, a u selu Veselo mi sad imamo u planu da se opet malo pjeva. Oj liva dorosna travo javore, oj po tebi čuo stado zlato moje, oj po tebi čuo stado zlato moje, čuva ga djevojčica Javore, Javore, od 17 godinica zlato moje, od 17 godinica zlato moje, djevojke marajme, Javore, Javore, zajedno moje srce gine, zlato moje, zajedno moje srce gine, zlato moje. Eto, čuli smo jednu manje više pjesmu poznatu po riječima, ali onako kako se pjeva u ovom kraju. E sad i žene isto nešto slično znaju, pa da čujemo. Pošla cura cveće brati, rekla meni poklon radi. Curode, moj karanfile, curode, moj karanfile. Nabrala je karanfila, pa ga meni poklonila. Curode, moj karanfile, curode, moj karanfile. Ja dan nisam znala, što bi curu darivao. Curode, moj karanfile, curode, moj karanfile. Aja, dan bez pomuke, zlatan prsten, zesne ruke. Curode, moj karanfile, curode, moj karanfile. Kad cura bere karanfil pa poklanja momku, ili kad momak donosi cvijeće, onda se zna. To je ljubav, je tako? A kad ste vi nekad ovako bile djevojke, pašikovali ovdje sa svojim momcima, kako je to bilo? I to je bilo isto tako, što možeš ukrasti, ukradi, podaj, podijele. A šta? Pa što god se kome šta svidi, tako, tata, od cvijeća, recimo, neki poljubac i tako nešto. Kako su se krali poljupci, gdje? To je bilo težak slučaj. Uvijek su nas čuvali, a mi bježu daleke šume. Pa malo odmah pa sve najdemo i sakrijemo se. A gdje su bila ovako prela sjela, gdje su momci tražili djevojke, momke? Pa bile su kod nas, dođu. Malo se do sad nisu smjeli ići kao što sada po selima, ali prikadu se po kućama, oko kuća, tako. Kad preušavanje bude, pa sastanemo se, pa pjevamo. Tako. Jesu li djevojke iz Novog Sela i doline bile na glasu, jesu li dolazili momci po njih? Pa jesu.
Jesu, tako, kako za koga mislim. Ja sam volila više ovdje dečke iz svog sela, nisam baš Novoselce obožavala. Dobro, evo ovo nam priča Jaga Vonić koja se tako malo prisjeća svoje mladosti i svog gašikovanja. A reče, zajedno ste pjevali i s momcima. Jesmo pjevali zajedno, igrali smo tu, bilo neka igranka, do sad nije bilo ovih domova, pa smo izašli na utvaj, pa smo igrali, pjevali i tako, napjevavali se. Pa bude ono, alaj volim igrat tarabana. Ali volim igrat tarabana, gore skočim, dole idem sama. Evo idemo, jedan taraban. Prvi podaci o Donjoj dolini kao arheološkom nalazištu potiču iz 1896. godine kada je Ilija Knežević, zemljoradnik iz Donje doline, pronašao jednu bronzanu kacigu. O ovome otkriću bio je obaviješten Zemaljski muzej u Sarajevu. Ubrzo nakon pronalaska kacige na mjesto nalazišta je stigao Fijala i izvršio probno sondiranje. Godine 1890. počinje pod rukovodstvom Ćire Truhevke veliko arheološko iskopavanje na Gradini koje se završilo tek u jesen 1904. godine. Ali po završetku ove akcije Zemaljski muzej u Sarajevu nije prestao da se interesira za Donju dolinu. U samu obale Save u selu Donja dolina pruža se pravcem istog-zapad uzvišenje dugo oko 325, a na sredini široko 130 metara koje narod zove Gradina. Navodno što se ovdje nalazio nekad danas zatrpani grad Marije Terezije. Danas se po površini Gradine, kao i vrijeme njenog otkrivanja, nalazi mnoštvo fragmenata keramike, životinskih kosti, rogova, pršljenova od gline i raznih drugih objekata, tragovi živoga jednoga prahistorijskog naselja. I tako se znači ovdje živjelo još u ta davna vremena i sjelilo i jašikovalo vjerovatno kao evo što i mi sad činimo uz pjesmu Selo Veseljačku. Ova pjesma koja je sad na redu nije baš iz praistorije, ali odavno jeste. O čemu se pjeva u ovoj pjesmi? O ovome smo pjevali kad smo kopali. I tako smo grupno, svi skupa, muški i ženski, ali evo mi ćemo sad otpjevati same žene. To je pjesma koja poziva na kopanje, saziva molbu ili moljbu, kako vi ovdje kažete. Tarnji početak rada. La
A slika društvenog i društveno-političkog života u ovom kraju, ovdje u Lijevču, ne bi bila potpuna ako ne bismo ispričali ono što je sad na redu. Pa evo ovdje su 3 sagovornika i da prvo počnemo pričati sa Antom Vidićem kako radi mjesna zajednica. Mjesne zajednice, mislim na mjesnu zajednicu Novo Selo i Dolina, su poodavno konstituisane i rad samoupravnih organa je na dobrom nivou. Možda treba više aktivirati rad mirovnog vijeća i kućnih savjeta, te samih delegacija. Institucija zbora radnih ljudi i građana nam najbolje radi jer se sve odluke oko zavođenja mjesnog samodoprinosa donose na najdemokratskiji način. Sve to opet prolazi kroz društveno-političke organizacije. O tome pričamo sa Lukom Tomićem. Pa suradnja ovih naših 3 mjesnih zajednica sa društveno-političkim strukturama na nivou opštine je dobra, mada bi ona trebala biti i češća. Kako je ovaj dio Lijevča od Paprijeka bio poplavan, opština se podavno pobrinula da se na ovom području izgradi jedna crpna stanica još 56. godine, zatim je došla rekonstrukcija nasipa, putevi i šta ja znam, a ove godine je započela izgradnja druge crpne stanice Matura. Odavno je završena i sitno-kanalska mreža. Dosta je sredstava utrošeno i u drugu infrastrukturu, modernizaciju putne mreže, elektrifikaciju, ambulantu, školstva. Napravljena je jedna škola, 2 omladinska doma i tako dalje. A gdje su sve ovdje omladinci angažovani? Evo da pitamo Berislava Vonića. Na području ovih mjesnih zajednica ima više od 150 omladinaca. Najviše ih je steklo srednje usmjereno obrazovanje, a to znači osposobljeni da mogu savjesno doprinositi radu organa društveno-političkih organizacija, da mogu nositi dio tereta u akcijama mjesnih zajednica. Ovih srednjoškolaca danas u ovim mjesnim zajednicama ima više od 100, koji čekaju nekakav posao u društvenom sektoru, ali dio ih se aktivirao i na poljoprivrednim imanjima svojih roditelja. Jeste da su oblici rada omladine malobrojni, ali njihov se rad osjeća najviše, ih okuplja sportsko društvo Jedinstvo, a zatim kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić. Aktivni su u svim akcijama mjesnih zajednica, a često su inicijatori okupljanja zborova radnih ljudi i građana, aktivnosti na obilježavanju Goranovog proljeća i tako dalje. I tako dalje i tako bliže, a evo već nam nova pjesma stiže. Čuli smo kako se ovdje složno radi i gradi, pa sad malo složimo glasove u pjesmi. Evo kako se to radi i kako to zvuči kad se slože i ženski i muški glasovi veseljaka iz Doline i Novog Sela. Nadina lepota
ne bismo ispričali cijelu priču o tome kako se ovdje živi, kad ne bismo popričali sa jednim pravim poljoprivrednikom, udruženim od prvog dana od kako je počelo udruživanje poljoprivrednika i u ovom kraju. I Andrija ili Andrija Stojaković? Andrija Stojaković. Ja sam udruženi poljoprivrednik od prvog dana kad je udruživanje bilo u Bosnskoj Gradiški i stalno sam udruženi i od Ozolaminci, od Gradiške. A čime se baviš? Ja se bavim zemljoradnjom. Šta sve ovako gajiš, šta najbolje uspjeva? Bavim svačim, kuruzom, krastavcima, onda mi pripadamo Ozolaminci, dolinsko područje. Koliko vas još ima udruženi? Pa nema nas puno, više ima i kooperanata nego udruženi. Mi pripadamo Ozolaminci i kod nas nema tovljenja stoke, što nije mogućnost za tovljenje stokom, nego najviše povrćem, tu dobro uspija povrće i bavimo s tim povrćem i da nam je bliže, Laminci su nam daleko, pa Gradiška nam je daleko, da je ovdje osnovati radnu jedinicu, govorite da se osnovati, još nije do sada osnovata i onda bi bilo bolje. Onda bi bilo bolje. A sad jesu li dobri prinosi vaši? Pa jesu, dobro rode. Ove godine malo suša pogodila, a dobro, naročito povrće dobro uspjeva ovdje. I to nam je jedino to od povrća, a od tovljenja stoke slabo mi tovimo ovdje. Ima pomalo onih koji stoku gaje, pa mlijeko dobijaju i mlijeko predaju isto tako u zadrugu. Pa ima i to, imaju to od mlijeka, predaju mlijeko i tako, to je nam. Samo kažu imaju nekih problema. Pa ima i problema, masna jedinica nije dobra, šta ja znam. Cijene o krastavcima, ove se godine gurale tamo vamo, rekli su da će biti veće, manje, nejednako isplaćivati, tako to. Pa dobro, Andrija, može li se živjeti od poljoprivrede? Može, ko će raditi, može živjeti. Ko neće raditi, ne može živjeti. Na sjelu u Bosansko-Gradiškom kraju s nama je naš humoristički hambar. Da vidimo šta ćemo strpati u njega ovdje. Evo recimo za riječ se javlja Rudolf Jurić, šaljivčina iz ovog kraja. Dobro jutro želim svima što vas ovdje skupa ima. I mladima i starima. Dobro došli da se okupimo, pa da se malo našalimo. Ovdje kažu iz svake kuće u prosjeku ima po 1,5 stanovnik, 1,5 žitelj da radi privremeno u inostranstvu. Oko 500 ljudi iz ovih sela radi u raznim zemljama Evrope i svijeta. Kako ti to komentarišeš? Pa dobro je. Ovdje niku mi nemamo krizu jer nam ljudi rade za devizu. A ima raznih deviza, recimo deviza onih koji proizvode mlijeko je da proizvedu sa što više masnih jedinica. Međutim, ima i tu nekih problema, pa da ih sad na šaljiv način ovako propratimo. Reći ću vam, istina je prava, sve se radi oko naših krava. Ima naša snaša mizinicu, slabo ima masnu jedinicu. Jer zadruga Ozolaminaca ima dosta otih natkupaca. Od nas ima 4 lastofriza, za mlijeko došla sada kriza. Hoće žene nožem da se bodu, u mlijeko nasipaju vodu. Svi galame sad na snašu Maru, kako ona zarađuje paru. Niko nema kao snaša Mara, pola mlijeka, a pola je vode, jer kod Mare ima razonode. Nek se bune, bilo im prokleto, to im nije na silu oteto. Džabe vika, džabe i galama, nije kriva naša Mara stara.
Tako, dakle, mlijeko mjeri Mara. A sad ćemo opet kod bećara. Ima ih, kažu, dosta ovdje u ovom kraju, pa neka sad malo sviraju i pjevaju. Jedan bećarac, jel tako? I da nastavimo ovako u ovom istom tonu, evo, pliva patka preko Save, nosi pismo na vrh glave, u stvari ne nosi pismo. Pismo je sa šalama donijela sama teta Reza Vlaović iz Vrbja, to je selo preko Save u susjednoj socijalističkoj Republici Hrvatskoj. Ona je veliki šaljivčina, dolazi veseljak, dolazi na sjela ovdje kod svojih prijatelja iz doline, iz Novog Sela. I ovog puta kad je čula kako kod njih ima veliki broj onih koji žive i rade u inostranstvu, smislila je jednu pjesmicu o tome kakvi su odnosi između te djece koja su tamo i roditelja koji su ostali ovdje. Da čujemo. U ovom selu staze krive, sin i otac lipo žive. Jednog dana nešto sinu, sin se sprema u tuđinu. Stari otac suze lije, to za njega dobro nije. Nemoj oče suze liti i tebi će dobro biti. Ja ću tebi slati pare, pa ćeš imat za cigare. A vremena puno prošlo, a od sina niš ni došlo. Niti marke, niti pare, ni dinari za cigare. Stari otac sprema tačke, sin dolazi iz Njemačke. I uzdahnu jao meni, pa govori svojoj ženi. Ajmo ženo žvaka cijeno. Pa kada to naš sin vidi, možda će se da postidi. U nje kesa dobro stoji, da će nama dinar koji. A sin došao kao dasa, po kući se sve talasa. Kao kokoš kokodače, stari otac sjeno žvače. Pa sin ocu progovara, šta to radiš ludo stara? Nemoj jesti sjeno sada, dok je ovako trava mlada. Čuvaj sjeno to za zimu, a sad pasi travu finu. Eto tako je teta Reza vidjela neke od ovih odnosa koji se dešavaju, neke od ovih problema kojih ima. Zna ona još dosta šala, zna ona još dosta zgoda, ali neka ostanu za neki sljedeći put. Ovog puta ovoliko. Sad idemo dalje šaljivo s pjesmom. Evo da čujemo kako je kad igra kolo na bunjištu. Igra kolo na bunišću, igra kolo na bunišću. Igra kolo na bunišću, igra kolo na bunišću. Čule babe na ognjišću, čule babe
put vreću poljubio, 3 put vreću poljubio. 3 put vreću poljubio, 3 put vreću poljubio. Avoj moja prva draga, avoj moja prva draga. Avoj moja prva draga, avoj moja prva draga. Imaš pleća kavo vreća, imaš pleća kavo vreća. Imaš pleća kao vreća, imaš pleća kao vreća. Ova i stara i lijepa i jedna od niza interesantnih pjesama koje su evo otpjevane ovdje jutros u selu Veselom, najavila je bar za ovaj put rastanak sa veseljacima iz mjesnih zajednica Novo selo, Dolina i Orubica kod Bosanske Gradiške, 10-15 km niz rijeku Savu. Čuli ste kako žive i kako se vesele, pjevalo se, pričalo se, sviralo se, pa prije nego što se zapas zadjene, da se zna i ko je pjevao i svirao. Evo, u ženskoj veseljačkoj družini bile su Musić Jela, Ćorković Manda, Vonić Jaga, Vidić Ljubica, Knežević Anka, Oršulić Nada, Tomić Jelena, Oršulić Tina, Knežević Jaga, Vonić Tereza, Ćorković Justinka, a tamburašku i pjevačku mušku družinu sačinjavali su Knežević Stipo, Kalić Danijolu, Ćorković Luka, Ćorković Mata, Orfać Bonko, Jurić Rudolf, Bulić Ljubomir, Oršulić Mirko, Knežević Rudolf. i ostao je još jedan muzički pozdrav pa da bude zaokružena veseljačka slika. Još jedino da čujemo šta nas sve kaže naš veseljak Petljavina Prika. Sad vijesti evo bliške iz doline Gornje, Donje, kod Bosanske baš Gradiške. Od Gradiške asfalt ide, još bi kilometar trebao ide. Još toliko treba tude pa da asfalt komplet bude. Voda im je uvijek stara i iz tulumbi i bunara. Ovdje nema vodovoda, ali ova voda dobro hoda. Lijepa voda iz dubina, ko vodovod, hladna, fina. Struje im je super sva, napon dobar, ambulante što se tiče, kažu u domu i ona piće. U Donjoj dolini je sada stara, tu i svi idu kod ljekara. A ljekar dođe heftično jednom u dolinu, ovamo, jer tako je propisan. Još kritika ima stara, svi se žale na poštara. Valjda mu je to u modi, o pošti brigu malo vodi. Žali mi se jedna nana da pisma nosa i po 10 dana. Pa kad pismo stigne moje zlato, ono bome vedu. Telegrame ne spominjem skroz. Jer kad stigne, prošao voz. Onda ovdje među njima nezaposleni dosta ima. Pa sad svako moli Bogoradi da se otvori neki pogon da svijet nešto sada radi. A sam sad ovih dana od nadležnog jaja rana šanse za to da postoje, jer plate ti za to broje. Onda ovdje ko komad hljeba, radna jedinica im za otkup. I prostorija jedna, može i mala, za smještaj repromaterijala. I to sve ako se ustroji, bilo bi u redu ljudi moji. Kritike bi bilo manje i sređeno za to stanje. 3 bojlera, 2 ibrika, svima pozdrav, Petljavina Prika. Veli majka da se ženi, majka veli potat čuti. A ja hoću, ali ne znam, vidim da se nešto muti. A ja hoću, ali ne znam, vidim da se nešto muti. Majka veli službenicu, otac kaže ne, ne. Majka veli službenicu, ja kažem ne, ne. Ako daje jednu platu, ona moje trošit je. Ako daje jednu platu, ona moje trošit je.